Poreč i Koprivnica prvi su u Hrvatskoj uveli besplatne vrtiće za žene poduzetnice, odnosno za njihovu djecu. U Poreču majke koje pokreću vlastiti biznis mogu računati na 6 mjeseci besplatnog vrtića koji inače košta 700 kuna na mjesec. Posjetili smo mladu porečku poduzetnicu, majku 3 djece, kojoj ova mjera pomaže lansirati vlastitu tvrtku za poslovno savjetovanje. Ivan Dobran. To uvijek vodim računa, znači da ima i krupni plan i nekakvi detalji. Ova zaposlena majka 3 djece u privatnike je otišla kako bi mogla bolje raspolagati vlastitim vremenom. Danas spaja poslovno savjetovanje i vizualni marketing, a najviše voli fotografirati djecu i igračke. Imam sreću da su tu bake, ali one imaju svoj plan i program, tako da nije to rješenje za ženu poduzetnicu da svaki put mora nekog pitati i mora razmišljati o tome gdje ću danas pustiti dijete. Problem je uočila i pročelnica odjela za gospodarstvo grada Poreča, na čiju je inicijativu ova mjera i uvedena. Mi kao grad smo odlučili, evo među prvima u Hrvatskoj, da im osiguramo besplatan vrtić u prvih 6 mjeseci i da se one slobodno posvete stjecanju prvih nekih klijenata. Znači tih prvih 6 mjeseci dok se tek otvori, dok dođu prvi klijenti, dok se naplate prvi račun je jako bitno da znam da je osigurano, da ne moram misliti na taj vrtić, da je dijete tamo zbrinuto sigurno i uz to da je i plaćeno od strane grada uz pomoć potpore. Iako subvencija ide iz proračuna grada, već je spreman projekt za prijavu na prvi dostupni natječaj u sklopu Nacionalnog plana za oporavak i otpornost. Grad Poreč već nekoliko godina nosi titulu grada prijatelja ženskog poduzetništva. I tako uvodimo različite mjere, svake godine neku novu, od njihovog educiranja, informiranja, umrežavanja pa do direktnih financijskih potpora iz proračuna. Uz novac iz EU fondova, kažu, povrh besplatnih vrtića planiraju uvesti nove poticaje za žene poduzetnice.